svi skupa. Najsrdačnije pozdrave iz Lipoga Gradišća. Stojim ovdje pred dvorcem Esterhazy u Železnom. Železno je naš glavni grad Gradišća. Moje ime je Štefan. Ja sam podpredsjednik Hrvatskog kulturnog društva u Gradišću. Naše društvo se zalaže za očuvanje Hrvatske narodne grupe u Gradišću. Ako se kanete dodatno informirati o povijesti gradišćanskih Hrvatov ili o djelovanju našega društva, pohodite nas na našoj web stranici pod www.hkd.at. Mi Hrvati smo jako stara narodna grupa. Naši praoci su se jur pred 500 let cimo doselili. Pred svim poznati smo za tamburanje, folklor i za naše dobro vino. Ali mi se i rado igramo nogomet. Naši igrači dojedu iz hrvatskih sel Gradišća i se igraju kao amateri u različni liga i razredi. Naša HKD momčad je sudjelivala pri različni turniri i je jako uspješna. Mi Hrvati znamo i dobro nogomet igrati, zato se veselimo na Europejadu u Koroškoj. Vidimo se i veselimo se na vas.